Za vaš sutrašnji meni kao glavno jelo predlažemo da pripremite svinjetinu ugušenu turšijom. Meso isečemo na parčad. Posolimo. Zemljanu posudu poprskamo uljem. U nju poređamo parčad mesa. Šargarepe isečemo na krugove. Paradajze na kriške. Paprike isečemo na parčad. Isečemo na parčad češnjeve belog luka. U posudu dodamo turšiju. I iseckani beli luk dodamo u posudu. Poređamo preostalo parčad mesa. Dodamo preostalu turšiju. Poprskamo uljem, pa dodamo i preostalu parčad belog luka. Zatim dodamo sirće. Posudu poklopimo. Stavimo je u rednu. Pečemo od 2 sata na 220 stepeni. Na jednu stranu tanjira za serviranje stavimo parčad mesa. Na drugu stranu tanjira serviramo povrće iz posude. Prelivamo sosom iz posude. Ukrasimo suvo vezanom paprikom. Za pripremu ovog jela nama je bilo potrebno 2 sata i 15 minuta. Dobar apetit!